U svakom slučaju da je čisto more dobro, prije svega za potrebe ne samo ribarstva, nego i za potrebe i turizma i tako dalje. Znači čitavog niza gospodarskih akcija koje se poduzimaju. Mi se trudimo svake godine minimalno 2 akcije održati. Dakle, jedna je na početku godine, odnosno negdje u proljeće, 4. mjesec, kada se pripremamo svi za sezonu u organizaciji Ronilačkog kluba Dupin, gdje turistička zajednica naravno djeluje kao pokrovitelj i kao suorganizator. Vidimo da više ribe u moru jednostavno čišće, turisti imaju dobar odaziv. Kažu nam kako nam je kakvoća mora puno bolja nego drugdje. Svake godine primijetili smo sve manje i manje, jer smeće što nam govori da su same ekoakcije svrsishodne i da one moraju postojati. Na svijest treba stalno utjecati, znači već treba djecu od malena podučavati da takve stvari se ne smiju raditi. Tako su ove ekološke akcije jako dobre jer su nazočna i djeca koja već imaju svijest da mogu percipirati da se to radi nešto dobro, a to je da se vadi problemi kao što je plastika, da se vade iz mora i na taj se način omogućava da organizmi borave u čistom staništu. Grad Novalja s sudjelovanjem u Laguru Tremuntana uvelike je pridonio da se javni, civilni i privatni sektor zajedno udruže, te da preko tih bespovratnih sredstava koje smo dobili primjer ove ekoakcije, da dalje razvijamo naš kraj, ekologiju. Sufinancirano sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za pomorstvo i ribarstvo.